Nakon bronce na svjetskom prvenstvu u Kataru, nogometna reprezentacija Hrvatske večeras kreće po novi uspjeh. Na redu je Final Four Lige nacija, u kojoj Vatreni večeras odmjeravaju snage sa domaćinom završnice Nizozemskom. Iza Hrvatske remi protiv Velsa i pobjeda protiv Turske u kvalifikacijama za Euro. Izbornik Vatrenih Zlatko Dalić ima nekoliko nedoumica. Ostao je bez Livaje i Gvardiola. S druge strane, Nizozemska je bila dominantna u grupi Lige nacija. U Kataru je, kao i Hrvatska, ispala od kasnijeg osvajača Argentine. Strašan je podatak da čak 23 godine nije izgubila neku utakmicu u Rotterdamu. Taj niz večeras će pokušati prekinuti Hrvatska, kojoj je podršku stiglo da pruži 15.000 navijača. U dosadašnjim duelima ove dvije reprezentacije obje imaju po jednu pobjedu. Hrvatska je svoju ostvarila još 98. za broncu u Francuskoj. Večerašnji pobjednik će na Megdan drugom polufinalisti, koji će biti ili Italija ili Španjolska. Utakmica Nizozemska Hrvatska igra se večera sa početkom u 20.45. Gledajte ju na ovim kanalima. U Hrvatskoj na Novoj TV i Sport klubu 1, u Bosni i Hercegovini na Areni Sport 1, u Sloveniji na Sport klubu 1, u Srbiji na Areni Sport Premium 2, te u Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji na Areni Sport 1. Evo i nekoliko svjetskih sportskih kanala na kojima možete gledati utakmicu Nizozemska Hrvatska.